Sanja Lazić i Urška Grobelšek gostovale su u našem programu Jutra na Zapadu. Ako ne znate što je rogatec, zvijem rogatec, da ste čuli, ako niža drugo po čašama, ali rogatec je uznak Urška svezna. E Urška, evo prvo predstaviti, rogatec. Dijekaj. Rogatec nalazi se u samo granicu, ako sad malo ispričam po splošnju, znači nalazi se samo 50 km iz Zagreba, vožnjem po autoputu, znači ne treba slovenske vinijete. bi <laughs> Da, v smeri Krapine izlazite v Đurmanco, potem še nekaj desetak minuta znači, po lokalni cesti in tu ste fumno uh, sutli, naša stran je rogatec. Znači v samo granico je reko Sutlo, um, sam je rogatec znanja že iz, iz 1103. Znači, tamo dolaze pisni virovi, tako da imamo staro jezgru trga, um, imamo in cerkve. dve crkve i naravno još dosta, dosta kulturnih znamenitosti koje ćemo kasnije predstaviti. E, a sad otkud, zakaj Uška tu i je Sanja tu, Sanja je tu, zato jer je Sanja poveznice, naravno u udruga Ivana koja je veže sve, a upravo kako je Uška rekla, ta sutla je reka koja spaja, koja nije, inače rijeke razdvajaju, međutim evo, sutla spaja i kako je došlo u stvari do tog spajanja udruge i Ivor, Urške? A udruga Ivana Perkovca već je, ajmo reći, malo i poznata da se voli širiti, voli su u ne samo na području Zagrebačke županije i cijele Hrvatske. Idemo korak dalje, idemo u našu susjednu nam prijateljsku državu Sloveniju. Ajmo reći da nam je poveznica i sutla rijeka koja spaja, ali poveznica nam je isto tako i ono čime se bavimo. Urška će predstaviti čime se bavi e, područje Rogateca, kako su smjerili svoj turizam i svoj angažman u tom dijelu, a mi smo ti koji na neki način u sve naše projekte i sve naše široke djelatnosti pokušavamo razviti na neki način i kulturni turizam i izletnički turizam, tako da evo mislim da je to jedna dobra i buduća suradnja, inače sa Urškom sam surađivala kao turističke djelatnice prošlih Desetak, petnaestak godina, tako da e, mislim da e, je ovo spoj nekakvog budućog razvoja možda zaista i nekakvog turizma i na području naše udruge Ivana Perkovca. Imamo što naučiti od njih, puno su veći od nas, nisu udruga, mi smo udruga, to je razlika, tako da e, volimo vidjeti nešto novo, usporediti. Kad vidimo žumberak s naše strane, pet bakica sedi s one strane žumberke nekaj. Kaj to slovenci znaju da mi ne vemo? No ja mislim da svi sve znamo, samo ovisi o tome koliko imamo mogućnosti da radimo na tome iskreno. Tako da ja sam jako, evo baš mi je drago da smo sad sa Sanjem uspjeli uh, započeti neku suradnju. Ja vidim tu stvarno neku mogućnost uh, koja će doprin do donijeti doprinos mm -hmm. za oba dvije strane. Uh, kako god uh, naša zgodovina se spaja in naša prihodnost bo se vedno spajat nevezano za nas, za naše generacije, prošle in buduče. Tako da mi smo nekako, da kažem, v samem rogacu, v okviru občine organizirali zavod, ki ima v upravljanju največjim muzejem odprtom v Sloveniji in dvorac Stelmol. Tu smo Na početku dok smo sve to uspostavili, uvijek je problem da nas prepoznaju, znači na tržištu je tako, um, ali nekako smo uspjeli sa muzejom na Prostem u Rogacu zato što je što so naš, jedna naših radionica, imamo ih puno, um, je dio učnog programa u školi, zove se Žulike naše bake. Aha. To znači, ako sad se vratim u povijest, nekada znate su bake ili mame pekle kruh samo jednom u tjedno. Zamijesilo se tijesto i kako je bilo djece od 5, 15 i 20 djece, onaj koji je bio najbolji, znači dali su mogućnost da je sam na brzinu, znači ožulio, znači među dlanovima tu žuliku, zato se zove žulika, to je kruh u biti, ne? Da, da, da. I on je brzo to požulio, napravio, dao ispeć i kad se ispeklo, uzeo, trčao i kuće i pojao da, nebi, je, da, mi ne bi se mi starih tih dana. Cijeli razgovor pogledajte na YouTube-u na kanalu Televizije Zapad u emisiji Okom objektiva.